Po četvrti puta, likovni umjetnici okupili su se na skeli u Mecavama, na slikarskoj koloniji Akvareli na skeli, u organizaciji likovnih udruga iz Samobora i Zaprešića te Samoborskog muzeja. Po završetku rada, umjetnici su se našli na skeli na sredini Save, a plutajuću izložbu 6. lipnja otvorili su gradonačelnik grada Samobora Krešo Beljak i zamjenica predsjednika gradskog vijeća grada Zaprešića. Ja se nadam jednog dana i nadam se da će taj dan doći brzo kada će naši gradovi biti puno bliže nego što su sada. Sada su, kako se kaže, tako blizu, a tako daleko, jer između mosta u Brežicama i mosta u Zagrebu nažalost nema nijednog cestovnog prijelaza i nadam se da će taj dan kada ćemo dobiti most koji će nas spojiti na jedan pravi i kvalitetan način doći brzo, a nadam se da to neće, ne samo da neće uništiti ovu lijepu tradiciju, nego da će tada ovi akvareli na Savi biti nešto što će nas vezati na jedan drugi način, a kako je rekao naš prijatelj kolega iz Slovenije, je Europska unija u Sloveniji, ali nema, siguran sam, gotovo nikakve razlike između ovog našeg lijepog dijela Hrvatske i Europske unije, i mi ako nismo službeno u Europskoj uniji, sigurno ćemo to uskoro i biti, ali srcem i jesmo. Eto, da ne duljim previše, vjerojatno niste došli tu slušati govore gradonačelnika, ja bi onda ovu vašu prekrasnu izložbu proglasio otvorenom. Hvala vam lijepa. Nas raduje ova izložba, podržavamo ovakve manifestacije, da pače, to pokazujemo da nas rijeka koja teče između Samobora i Zaprešića ne razdvaja, nego povezuje. Nadamo se da će biti dobre volje, u stvari već dobre volje ima, samo treba novaca i dosta rada da napravimo i most koji će nas povezati. I šta drugo reći? Uživajte u radu, uživajte u ovim prekrasnim crtežima, u razgledavanju, i pošaljimo jednu lijepu poruku, mada nije prema Europskoj uniji, ali možda prema nekim budućim članovima Europske unije s kojima ipak moramo surađivati. Zahvalu svima uputili su organizatorice manifestacije. Zahvalit ću se autorima na sudjelovanju i radu današnjem i svima ostalima koji su svojim prisustvom ovoga podržali ovu izložbu. Koloniju, to jest. Evo, hvala vam puno. I ovim prilikom isto tako želim zahvaliti svima koji su danas došli, svima umjetnicima koji su bili pozvani i tu s nama se družili. Također želim zahvaliti svima koji su podržali naš projekt Akvarele na skeli, jer bez njih ne bi mogao se ni ovaj projekt ostvariti. Dakle, puno hvala gradu Samoboru i gradu Zaprešiću koji podržavaju ovaj projekt. Želje je sljedeće godine okupiti još veći broj sudionika. Kako je ova zapravo kolonija i međunarodna već od samoga početka, tako ćemo imati i međunarodne izložbe. Sljedeće godine, dakle, od samoga ušća Save, gotovo od samog ušća od Slovenije pa sve do Beograda, tako da se nadam da će i biti puno veći broj umjetnika sljedeće godine na skeli. Izložba radova na jesen će biti postavljena u Samoboru i Zaprešiću.